Oko uzgoja dunje postoje male kontraverze. Kada sam počeo kalemiti dunju, savjetovali su mi da ju ne treba đubriti. Međutim, pošto ja imam ukupno 8 stabala, ja sam pokušao u jesen dunju okopati i pođubriti đubrivom NPK 7-20-30. Pokazalo se to kao vrlo efikasno. Također trebaju orezivati. Evo, ovo su sve vodopije koje treba ukloniti. Ovo bi trebalo raditi velikim makazama, ali pošto sam snimam, pokušat ću sa ovim manjim. Nažalost, ne može. Evo vidite, sve vodopije sam uklonio, jer one samo troše hranu. Također, sve ove male granice koje rastu unutra treba ukloniti. Ovu ćemo samo prekrasiti, jer ovdje je slobodan prostor i treba da se razvije nova rodna grana. Ovdje također uklanjamo ovu granicu. Ova ovdje je djelimično bespotrebna, ali ćemo evo pokušati sa prikraćivanjem, pa iduće godine će biti orezivanje i nikada nije kasno da se izvrši korekcija. Ova dunja inače vrlo obilno rađa. Sorta je vranjska i plodovi su izuzetno krupni. Dostižu pojedini čak i do 1 kg, ali su u prosjeku teški od 300 do 500 grama. Dakle, i dunja spada u voće koje se mora njegovati ako želite da imate dobar rod.